Prije 4 godine općina Novi Grad počela se snažno razvijati u svim segmentima. Uvjeti za život njenih stanovnika sve su bolji. Dobili smo moderno i osvjetljeno šetalište okruženo zelenilom od zgrade općine do Neđarića. Prošle godine u samo šetalište izgrađena i biciklistička staza koju koriste sve generacije. Svakim danom smo korak bliže evropskim standardima.